Evo, velika nam je čast i zadovoljstvo što je gospodin Hodžić bio ovdje i ukazao nam zapravo priliku da kažemo da li imamo problema, što nas muči, i to je bio jedan kratki radni sastanak jer zapravo stvarnih problema nemamo. Na sreću makedonska nacionalna manjina djeluje već dugi niz godina i ovdje u Rijeci i zapravo nema tu prevelikih problema za rješavanje. Gospodin Hodžić je i prije Nove godine bio kod nas i od samog početka smo nekako zajednički i s našim aktivnostima i suradnja, i nadam se da će tako biti i dalje. I baš smo malo prije komentirali kako je skroz drugačije kad se s nekim vidiš lice u lice i popričaš i osjetiš nego komunikacija preko maila i telefona. Evo, i ugostili smo vas svi zajedno, i naša Makedonska pravoslavna crkvena općina i vijeće i predstavnik i MKD Ilinden, i to ćemo učiniti uvijek kad god bude trebalo ili kad bude prilika za nekakva lijepa druženja.